Ukoliko želite navijati na pravi način za naše vatrene, potreban vam je i pravi uređaj, kojeg samo za vas reklamira Mario Budišćak iz Begina. Dragi gledatelji Trend magazina, danas smo u Satelu, a ovdje smo doveli uistinu zanimljivog glazbenog gosta. S nama je Mario Budišćak iz Begina, a naš današnji zadatak je provjeriti njegovo znanje o nadolazećem svjetskom prvenstvu koje će se održati u Brazilu. Pa Mario, za početak, kakav si navijač? Pa veliki navijač, ovoga pratimo naravno sve utakmice naše reprezentacije i navijamo z njih. A to znači da u slobodno vrijeme isto također posežeš za nogometnom loptom? Pa u slobodno vrijeme, kad ga imamo, ga znamo se skupiti svi dečki i malo haklat. Što se tiče utakmica, možeš li mi navesti koje datume Hrvatska igra i protiv koga? Pa ako se dobro sjećam, mislim da je prva utakmica 12. I to je sa Brazilom. Mi smo bili na prvoj tekmi Hrvatske i Brazila koja je bila u Berlinu. Jedna odlična atmosfera. Ove godine, nažalost, nećemo moći biti uživo na tekmi, ali ćemo znati to dobro pratiti. Uh-huh. Sljedeći datumi? Sljedeći 18. I nakon toga 23. 12. Mario je zauzet zato što nastupa na Vivodini, a stoga vi ne možete propustiti taj datum, nego morate doći na Vivodinu, pratiti nogometnu utakmicu i tamo navijati uz Marija i njegove dečke. A sljedeći datumi na redu su 18. i 23. kada Hrvatska igra prvo protiv Kameruna, a poslije protiv Meksika. Ali danas u našim rukama držimo neke aparate koji će nam pomoći i olakšati gledanje utakmice. Da, držimo nekako, kako bi se to reklo, gadžete, znači radimo ono što najbolje znamo, a to je nudimo sve da vaše nogometno prvenstvo, za sve one koji ne mogu otići u Brazil, pratite sa velikim ushićenjem i putem malih ekrana, ali ne sada više prikovani uz ekrane kod kuće, nego i u pokretu. Znači, Mario će na svojim gažama pratiti na Prestige tabletima svaku utakmicu. Ujedno, to je moguće i na Prestižu telefonima. A ono što je posebno zanimljivo, znači svi ti uređaji imaju mogućnost dijeljenja brzog sadržaja, razmjena dopisivanja, posova, golova, tako da u isto vrijeme kad padne gol, vi ćete imati ovdje informaciju kako ste vi izgledali tamo. Znači možete se isfotografirati, snimiti nekakav video zapis i sve ono što nudi sva ova sila tehnike koju imamo ovdje u Satelu. A gdje se Satel nalazi, gdje ćemo moći pronaći te uređaje? Evo, za sve one koji ne znaju, Satel se nalazi u Karlovcu, u MV Trend tržnom centru. Već 15 godina se trudimo biti broj 1, kako u ovom dijelu, tako i po zadovoljstvu kupaca naših, jer uvijek je taj potrošač onaj do kojeg je nama najviše stalo, jer on, kada je zadovoljen, uvijek se ponovo vraća. Imate li posebne akcije glede svjetskog nogometnog prvenstva? Naravno, mi se za njih pripremamo već 6 mjeseci, isto kao što se naša reprezentacija priprema. Pripremili smo specijalne popuste, specijalne akcije i ono što je najbitnije od svega, svako ko kupi nekakav satelitski prijemnik ili televizijski prijemnik za praćenje live iz Brazila, dobit će još poseban prigodan poklon, znači od 7.6. svako će dobiti poklon nogometnu loptu i USB stick za snimanje svih onih utakmica koje nećete moći gledati, koje budu igrane na nekim terminima koje nisu popularne, bilo da radite ili spavate. Ali ti si tako, isto tako pripremio nekakav poklon i za Marija? Pa evo, za Marija, naravno, pripremili smo poklon tablet, a malo smo mu dali jednu loptu da može malo više raditi pripreme u slobodno vrijeme. A sve ono što propusti, da ne ostane propušteno, bit će snimljeno na USB stick. A kako ćeš ti, Mario, koristiti dobiveni tablet? Pa dobiveni tablet, evo, osim za praćenje utakmica, ćemo koristiti i u svrhe benda, dakle za samo miksanje na bini. A za našeg Marija pripremili smo jedan prekrasan tablet, kao što je spomenuo, da može pratiti sve utakmice. Za one koje ne bude mogao pratiti, snimit će sve na jedan stick, a pripreme će raditi na nogometnu loptu koja će prethodno dobro napumpati da dobro odskače. Evo još za kraj moramo reći da naš Prestige je najbrže rastući svjetski brend u proizvodnji tableta i računala, a u Hrvatskoj je broj 1 Android operativni sistem koji je pomeo konkurenciju tako što jedini ima predinstalirane Google Maps, znači i ima preinstaliran cijeli Google Play, znači licencirano, tako da
svi koji kupe ovakav proizvod bit će vrlo zadovoljni. Ali ovdje kraj mene stoji također jedna vrećica, što se u njoj nalazi? Evo, za našu voditeljicu isto smo pripremili jedan poklon, znači pošto je Maja isto sportski tip i voli pratiti utakmice, a naročito naše sportaše i strastvena navijačica, za nju smo isto pripremili jedan lijepi tablet da je obraduje ovim vrućim ljetnim noćima. Hvala ti, Krešo.